Anton, zaštitnik je bolesnih, siromašnih, osjećani ga štuju već 3 stoljeća. Kao što znamo, 1000 osjećana već tradicionalno 13. lipnja dolazi u Tvrđu, u crkvu Svetog križa pod Svetog Antuna, gdje se mole prvenstveno za zdravlje i obitelj, ali i druge nakane. Ja se zahvaljujem Franjevcima koji već stoljećima štuju tu tradiciju, a mi ćemo i zajedno u novo obnovljenoj tvrđi nastaviti dalje njegovati. Dragi hodočašćenci, hvala vam za vaš dolazak, za vaše usrdne molitve koje upućujete Gospodinu u zagovoru Svetog Antuna. Došli i svi slavili Gospodina. Thank you.